Nemoguće je razumjeti životinjski svijet, a to se može reći za apsolutno svaku životinju, od mušica do bivola, ali postoje grabežljivci čiji je život za nas misterija, a o tome kako žive možemo samo nagađati. Na primjer, vukovi su životinje koje izazivaju strah, strahopoštovanje i poštovanje. Međutim, malo ljudi zna da njihov odnos prema osobi može biti različit, a zavisi od određenih okolnosti. U Kazahstanu je postojala jedna priča u kojoj su ovi grabežljivci bili glavni likovi. Ali prije nego krenemo na priču, prvo... Bilo je malo selo u blizini šume u planinama Altaja. Tamo živi četveročlana porodica. Tu su bili otac, majka i dvije male kćeri. Jedna od djevojčica imala je godinu i 8 mjeseci, a druga samo 8 mjeseci. Majka je bila stalno zauzeta sa mlađom bebom, a otac je čuvao njihovo starije dijete. Radio je kao stočar i imao je slobodan dan, ali neočekivano. Njegov partner nije bio dostupan, pa je morao brzo da se spremi i požuri na posao. Nitko nije primijetio da starija kćerka uzi za njim. Čim je uočen nestanak djeteta, tragalo se 3 dana, ali djevojčica nije pronađena. Porodici djevojčice bilo je teško. Većina lokalnog stanovništva već je odlučila da su vukovi pojeli djevojčicu. U obližnjim šumama bilo je mnogo vukova. Iako ove životinje nisu napadale ljude, stalno su se držale u čoporima i plašile one koji su ih uočili. Partner kojeg je taj čovjek zamijenio na pašnjaku, tada je bio nedaleko od sela. Nije znao ništa o činjenici da je dijete nestalo. Vraćajući se kući na konju, iznenada je ugledao vuči čopor. Bili su na drugoj strani rijeke. Čovjek se, naravno, uplašio. Bio je sam, ali tamo je bilo mnogo vukova, a on je imao samo jednu pušku. Nije je namjeravao upotrijebiti protiv životinja, ali je samo trebao prijeći rijeku upravo tamo gdje su bile. Shvativši da vukovi neće otići, odlučio je da puca u zrak. Podigao je pušku i pucao. Životinje su ga pogledale, ali nisu otišle. Odlučio je da još jednom puca, ali malo niže iza njihovih glava. Nadao se da ih tu neće naljutiti. Nanišanio je drvo iznad vučijih glava i spalio je drugi hitac koji se pokazao uspješnijim od prvog. Životinje su odmah pobjegle. Niko od vukova nije pokazao zube i niko nije pokušao da napadne stočara. Čovjek se spremao da pređe rijeku, ali je primijetio vučicu koja nije napustila svoje mjesto. Ostala je stajati gdje je bila jer ju je nešto spriječilo da ode. Čovjek je pomislio da su možda pored nje vučići. Bebe i dalje nisu mogle brzo trčati i stoga je čekala da odu. Ali približavajući se mjestu, shvatio je da nema mladunaca vuka i odlučio je da pređe. Više od toga, on je bio na konju, a ona sama bez čopora. Ako bi se nešto dogodilo, on bi se mogao boriti sa njom. Približavajući se zvijeri, vidio je nešto u što u početku nije ni povjerovao. Iznenada se iz trave pojavila djevojčicina glava. Prepoznao je bebu. Znao je da je ona kćerka njegovog partnera, ali kako je mogla stići tamo iz sela na udaljenosti od 1,5 km, nije imao pojma. Vučica je pobjegla tek nakon što je djevojčica počela da puzi prema njemu. Čovjek je uzeo bebu i odneo je u selo. Na putu razmišljao je i razmišljao. Jednostavno nije mogao da shvati zašto je vučica tako pažljivo čuvala. Svi u selu su bili šokirani i nisu mogli vjerovati što im je čovjek rekao. Mnogi su mislili da je vučica možda djevojčicu zamijenila za njeno štene i tako je spasila i čuvala. Ali najvažnije je da je djevojčica bila živa i da joj niko ništa nije učinio. Koliko je radosti bilo u porodici kada je djevojčica konačno pronađena i bila kod kuće. Osoba koja je ispričala ovu priču kaže da sada ta djevojčica ima više od 60 godina, ali se i dalje sjeća kako su joj vukovi spasili život. Ovo je bila tako nevjerovatna priča. Nije uvijek nešto što se čini lošim izvana, isto iznutra. Da li su opasni vukovi? Zaista opasni. Pišite nam svoje mišljenje u komentarima.
To je sve za danas. Hvala vam što ste s nama. Vidimo se uskoro. Bye!